Zavod za intelektualno vlasništvo Republike Hrvatske u rujnu 1999. izdao je rješenje o zaštiti stare slavonske šljivovice, popularno nazvane Slavonka. Bio je to prvi slučaj zaštite autohtonog poljoprivrednog proizvoda uopće u Hrvatskoj. To je bila stara slavonska šljivovica, ili Slavonka, kako smo ju nazvali. Od tada je počela takva borba u odnosu na to što nismo bili organizirani, nismo bili ni udruga tada, nego sam bio ja kao pojedinac. Da su svi industrijski proizvođači koji su već bili složeni i organizirani, svi uvoznici, vidjeli u nama opasnost, konkurenciju, pa smo došli dotle da do 2006. godine, za 7 godina, nismo uspjeli to ni održati taj naziv, nego smo morali izbaciti iz tog naziva stara slavonska šljivovica i ostala je samo stara šljivovica jer je konkurencija imala naziv stara. Zamislite kako je borba onda tekla dalje. Što se dogodilo evo do danas, do 2015. po tom pitanju? Pa sada gledajte, kad neko počne tako sa angažiranjem i vidi nekakav cilj, mi smo osnovali udrugu. Udruga je rasla, došla je do nekog broja i 2006. godine mi smo imali udrugu sa 362 člana. Kad smo zbrojili koliko je to površina, koliko je to prihod, koja količina ploda se može izvesti, ispalo je na kraju, kad bi to pretvorili u nekakav destilat, kao što je ta stara slavonska šljivovica, milijun litara. Milijun litara. Te brojke su se još više uplašili svi. Od tada mi nismo postojali. Znate koja je bila konkurencija? Interesno udruženje, gospodarsko interesno udruženje proizvođača pića i uvoznici. Znači, mi nismo mogli prekoračiti onaj prag, ona vrata. Znate, kad idete u ministarstvo, onda ima nekakva vrata, pa tajnice, mi to nismo mogli prekoračiti. I bez obzira na naš angažman, mi smo polako tonuli, ugasili se, otvorili tržište i polako je to iz tih naših malih, nemoćnih snaga zastalo. Zato, zašto? Što smo ušli u neko područje koje je opasno. Milijun litara, znate, a naš samo 362. Kad je došao onaj zakon o trošarini, 2010. godine, 2008. je počela odmah igra, odmah se malo nešto saznalo. Novinari su obavještavali. Mi smo podigli peticiju kad smo bili protiv toga i skupili 2800 potpisa, naš 2800 potpisa. Ipak se dogodilo to što se dogodilo. Mi smo, ono kako se kaže u sportskom terminu, izbačeni iz igre. Zakonska regulativa pritom nije išla na ruku malim proizvođačima koji su godišnje za svoje potrebe smjeli proizvoditi do 50 litara šljivovice, ali samo za vlastite potrebe, a nikako za prodaju. U istočno-hrvatskim županijama pod šljivom su i dalje značajne površine, a sačuvane su na sreću i domaće autohtone vrste šljiva. Požeško-baranjska županija prema procjenama 700 hektara, Osječko-baranjska, Brodska 1000 hektara i tako je u ovoj istočnoj Hrvatskoj od Moslavine do Iloka 5000 hektara, to je ogromna količina. U Austro-Ugarskoj, samo u Vojnoj Krajini na 19.000 kotlova, koliko je onda bilo, oni su popisivali precizno, ne je bilo tamo mogućnosti ne upisati, 5 milijuna litara su proizvodili u Austro-Ugarskoj. I vi sad imate poziciju da imate pravo na tih 50 litara i dalje je sve industrija, sve što vrijedi za industriju vrijedi za vas. To znači onaj prazan prostor kad se hoćeš baviti profitom, prihodom, je za nas izgubljen. Mi smo onda vidjeli da smo mi napravili strašnu pogrešku jer nismo upućeni. Mi se nismo organizirali u početku kao uzgajivači, nego kao prerađivači. I onda smo počeli jednu drugu igru. Znate kako se igre igraju? Ako nemaš jednu utakmicu, onda ideš u drugu utakmicu. Onda smo se mi organizirali i zajedno sa Zavodom za voćarstvo Zagreb započeli projekt identifikacije autohtonih zavičajnih sorti šljiva. I ponovo smo 300 ljudi anketirali, prikupili oni njima sve podatke i počeo je projekt.
Istraživanje se sastoji u tome da dođeš u svaki šljivik, kao ovaj tamo na slici što vidite gore, da se izabere jedno stablje, obilježi, plombira i od njega uzmu svi uzorci, znači pomološka istraživanja, sva genetska pomološka, sva istraživanja. I tako smo 9 godina se borili sa institutima, fakultetima i došli smo konačno 2014. do rezultata. A to oni pokazuju? A pokazuju da na našem području istočne Hrvatske, znači dio one Moslavine, to su one Bjelovarsko, Bilogorska, Sisačko-moslavačka županija, pa sve ove županije do istoka, uzgaja i danas, nakon toliko godina, znate, Rimljani su u 3. i 4. stoljeću to radili, ovdje Rimljani su to radili. Postoji 18 sorti koje smo mi istraživali zajedno sa zavodom, autohtoni zavičajni sorti šljiva, kojih nema u naokolo, u drugim zemljama, Slovenija, Mađarska, Bosna, Srbija. I to je zaključeno sa doktorskom radnjom jedne djelatnice Zavoda za voćarstvo, dok sada doktorice Dunje Kazije Halapije. I sad je to evidentno, to je autohtono, iza toga je Ministarstvo poljoprivrede otvorilo suradnju i mi smo uspjeli upisati te sorte izmjenama određenih pravilnika u popis voćnih vrsta. Ovdje imamo na stolu sortna lista od 2002. godine, evo tu na stolu malo lijevo. Od 48 sorti šljiva, 3 su bile na hrvatskom jeziku koje više nisu postojale, Dobovika, Motičanka i Komoričanka, koje nisu istražene, bile su na listama. Sad ih ima 18. I to je sad odmah, osim bogatstva Hrvatske, i dio europske značajka u proizvodnji i preradi. I to je sada pred nama. Ulaskom u Europsku uniju preostali hrvatski mali uzgajivači šljiva naišli su na novi, još zamršeniji labirint zakonskih odredbi koji se ipak nadaju proći tijekom aktualnog programa ruralnog razvoja od 2014. do 2020. Što se tiče prerađivača, mi smo napravili sve idejne projekte za sve prerađevine koje se mogu napraviti od nekog ploda, koje su tu isto pred vama. To znači destiliranje, sušenje, peletiranje, sve što se može napraviti, projekti su ovdje. Treba samo onaj ime i prezime i građevinska dozvola. To su idejni projekti. Nema građevinske dozvole, nema koji je nositelj. Evo ovako. Zbog male mogućnosti financiranja, zbog neimaštine, mi nismo nikako dorasli financiranju nekih strukturnih projekata. Izgradnje pogona, organiziranja tržišta, organiziranja transporta i borbu na tržištu. I nema druge nego se organizirati. Predsjednik Udruge proizvođača domaće šljivovice Slavonka kaže kako je broj malih proizvođača šljivovice u Hrvatskoj s oko 100.000 iz 2001. u međuvremenu pao na svega 20 do 30.000. Njihov spas, odnosno opstanak, moguće samo u udruživanju i zajedničkom nastupu na EU tržištu. Trebala bi pomoći i domaća zakonska regulativa, koja bi, kaže Galović, trebala, kao u nekim drugim zemljama, potaknuti oživljavanje takozvanih malih destilerija. Pošto smo mi u velikoj ekonomskoj krizi, mi smo praktički u socijalno-radnom gospodarstvu. Mi ne dosežemo onu razinu koja se traži u Europskoj uniji, to je 50 hektara ili 1 milijun eura prihoda. Ako to nemaš, nemaš poticaj, ne možeš opstati na tržištu i nemaš ostatak prihoda. I sad je borba za to. Mi smo skupili prvih nekoliko, što je nedostatno za taj iznos da bi mogli igrati nekakvu igru, da bili igrači, ali ćemo stvar otvoriti. Uključili su se mlađi ljudi i mi se nadamo da će to uspjeti. Znate, morate imati nekakvi pred sobom viziju koliko je to prihoda, koliko je to tona, koliko je to kamiona robe koji mogu negdje kod nekog sad kupca slobodno oći da na granici ne pita. To je bez jednog kamiona. Recite šta konkretno, sad ste se umrežili sa braniteljskim udrugama, što konkretno, koji je taj model, eto završni nakon te birokratske procedure, koji može probiti taj led? Pa kažemo, osnivanje zadruga, osnivanje tvrtki i udruživanje do tog cenzusa koji garantira
kad dođete na tržište, prihod da ostanete živi, da ne morate živjeti od tuđe pomoći. Jer smo sad svi na razini socijalno-radnog gospodarstva. I oni koji rade, mali proizvođači, i mi. A drugo, izmjena zakonodavstva. Znači, ovaj zakon o trošarinama, financijski je to sustav. On mora uz potporu Ministarstva poljoprivrede dozvoliti da se između te kategorije koje se zove danas mali proizvođači i industrijski proizvođač stavi još jedna kategorija koja će omogućiti da ovi drugi ljudi opstanu na tržištu, a to su male destilerije. Znate, nemate u svijetu tomu koji se zove zapadni svijet, postoje male destilerije, ograničene su sa količinom, sa visinom prihoda, a toga danas nema kod nas. I one su jedini izlaz jer je, kad dobiješ status male destilerije, onda ti trošarina može biti umanjena i do 50% u odnosu na trošarinu koja je propisana danas za sve proizvođače.